Bruno Goda, novi igrač Rijeke. Bruno, na početku, dobar dan i dobrodošao. Kako su prvi dojmovi od dolaska u Rijeku? Hvala na dobrodošlici i veliki pozdrav za sve navijače Rijeke. Prvi dojmovi su odlični i prije sam znao koliko je Rijeka velik klub i sada kada sam stigao ovdje, kada sam vidio prostorije kluba, stadion cijeli i sve oko njega, stvarno velik klub i baš mi je drago da sam danas ovdje. Kako je došlo do suradnje i na kraju kraja zašto ste se odlučio svoju karijeru nastaviti u Rijeci? Pa evo, Rijeka je kontaktirala moga menadžera i tu je počela priča, vodili su se razgovori i relativno brzo smo se dogovorili i stigao sam u Rijeku jer smatram da je Rijeka dobar iskorak i dobar korak u mojoj karijeri i mislim da sam pogodio i da će to biti odlična priča za mene i za klub. Imaš veliki broj utakmica u HNL-u, u Slaven Belupu, nosiš puno iskustva, možemo to tako reći. Pa da, proveo sam 5 godina u Slaven Belupu i preko 140 utakmica i mislim da mogu pomoći i donijeti neko iskustvo i neku energiju koju mislim da sada klubu treba. Drugi dio sezone, velika su očekivanja naravno od Rijeke, prvi dio nije protekao onako kako smo zamislili, šta ti očekuješ od sebe i što očekuješ od ekipe na kraju krajeva u HNL-u? Pa od sebe očekujem da prije svega ostanem zdravi i na raspolaganju momčadi, a od ekipe očekujem da uzmemo što više bodova i da probamo uhvatiti svako sljedeće mjesto na poziciji. Kako gledaš na HNL, dosta zanimljivo ove sezone? Pa da, dosta je zanimljivo, onako ne baš, tablica nije baš kako smo navikli gledati ovih godina, ali drago mi da su se neki klubovi digli i da se malo onako okrenula tablica, ali sada sam ovdje i vjerujem da ćemo vratiti Rijeku tamo gdje je mjesto. Najdraža pozicija? Pa lijevi bočni, to je moja pozicija i tu se najbolje osjećam. Imaš nekog uzora na toj poziciji, možda nekog hrvatskog igrača ili stalno? Pa najdraži mi je igrač Sergio Ramos, nije baš ta pozicija, ali on mi je neki onako uzor. Ukratko nekoliko rečenica, šta Bruno radi u slobodno vrijeme? Pa imam malo slobodnog vremena, ali većinom gledam neke filmove, provodim vrijeme sa prijateljima, obitelji, curom i jednostavno sam lik. I na kraju, znaš možda koji su s tebe najpoznatiji igrači iz Županje? A moj prijatelj je Dario Župarić. Jeste šta razgovaram možda s njim ili s nekim drugim nogometašem po tvojom pitanju dolaska u Rijeku, su te nešto savjetovali? Pa čuo sam se s nekim igračima, ali nismo puno pričali, nisam smio sve govoriti dok se ovo nije sve do kraja odvilo, ali sigurno ću popričati i sa Darijom i sa ostalim suigračima. Evo na kraju, još jednom dobrodošao u klub i želimo te da imaš uspjeha kao što imao i Dario dok igra u Rijeci. Hvala vam puno.